Jedna od najčešćih imena su Ja sam Marko. Ja sam Sara. Ja sam Luka. Ja sam Anja. Ja sam David. Ja sam Lucija. Zato smo mi pronašli neke od najzanimljivijih priča iza neobičnih imena. Dobar dan svima, moje ime je Ana. Iskreno nema nikakav poseban razlog zašto su me roditelji tako nazvali, ali moja mama i moja dva brata se isto zovu na početno slovo A. Jedino je tata na I, pa eto, valjda su htjeli nastaviti taj redoslijed sa slovom A. Bog, ja sam Josipa, imam 15 godina i dolazim iz Upine. Sad kako sam ja dobila su ime? Moji roditelji sa mojom bakom su se inače puno svađali oko imena. Moje ime je Ramaj, to je indijsko ime iz Hare Krishna vjere. Moje ime je Daniel, ja sam dobio ime po proroku Danielu iz Biblije. Inače, moja mama je bila u opasnosti od umiranja dok sam se ja rodio. Zovem se Augustin. Ime sam dobio od mame, ona voli ljubavne pjesnike, također i Tina Ujevića, punim imenom Augustin Josip Ujević, pa sam po njemu dobio ime i isto tako sam rođen u 8. mjesecu, kolovoz, Augustin. Probitno moje ime trebalo biti Roberto. Svoje ime sam dobila po svojim djedovima. Jedan se zvao Joso i jedan Josip i to ime mi je dala moja sestra. Taman ja mislim pred rođenje, to je tamo po pričama mojih roditelja i tako sam dobila svoje ime. I onda, dok je ona bila nesvijesti, nakon toga moje sestre su meni dale ime Daniel, po Daniel koji se borio protiv lavova. Bok, zovem se Paula. Dobila sam ime po papi Ivanu Pavlu II, zato su moji roditelji jako poštovali papu, ali nažalost je umro 2005. godine kada sam ja rođena. Nedugo nakon toga su se odlučili da pitaju moga gura, Krishna Kshetra se zvao, za prijedloge. Moje ime je Ema, ja sam ime dobila po Svetom Emilijanu. Priča je da je moja mama sjela na stolac Svetog Emilijana i Leontina, za koje kažu inače da žene kada sjednu zatrudne, to jest dobe Bog im podari dijete. I moja mama prije toga nikako nije mogla dobiti djecu i imala je 7 pobačaja. I kasnije, kada je sjela na taj stolac, je dobila mene i moju sestru Leo. I ja zato jako volim svoje ime i mislim da ima posebno značenje za mene. Moje ime je Vjeran. Postoje dvije verzije toga kako sam ja dobio svoje ime. Jedna je od majke, tada sam dobio ime po obiteljskom prijatelju iz Zagorja, a druga verzija je od oca koja govori da sam dobio ime po njegovom prijatelju iz Zagreba. I dao im je nekoliko prijedloga i oni su odabrali Ramachandra, a skraćeno da Ramachandra je u biti Ramaj. Ja sam Karlo, rodio sam se u Švicarskoj i kada sam tamo bio, to jest kada je stari brat tamo smo živjeli, njemu je falio Karlovac i tako sam dobio ime. Ja sam Ian. Dobio sam ime po frontmanu grupe Joy Division. On se ubio. Ja valjda neću. Bog, ja sam Maksimilijan Briški, dobio sam ime po sazvučju Maksima. Moja mama misli da je jako dobra ideja da mi prozove Maksimilijan, iako nije znala kako će to posljedice imati na moj socijalni život. Ne bi mijenio svoje ime zato što me već svi znaju po njemu, tako da je bilo smisla. I da, dajte mi za svoje ime. Općenito značenje mog imena je Bog obilja zlata. Bog, zovem se Lana. Kad sam se rodila imala sam velike oči kao Lane, zato se tako zovem. Sviđa mi se ime zato što se relativno lako izgovara na svim jezicima i mislim da mi baš pristaje. Bog, ja sam Dujan, ali iz Duge Rejse. Imam i srednje ime, a srednje ime mi je Andro. Moje ime je Anakin Dominik. Anakin mi je dao tata po seriji Star Wars
on je jako veliki fan, te mi tako odabrao ime. A mama se nije slagala s tim, te mi dala ime po Dominiku, Anđelu Dominiku. Inače, svi ostali koji me poznaju me zovu Ani, skraćenica od Anakin. Moje mi se ime ne sviđa jer mislim da je preegzotično i prenezgrapno za izgovoriti. I ime mi se sviđa jako jer je egzotično, ima puno Augustinov povijesti koji su bili toliko slavni kao car August, Sveti Augustin i takvi. I sviđa mi se isto tako zato što simbolizira taj mjesec u kojem sam rođen. Pa, volio bih se zvati, ne znam kako bi se volio zvati, ali definitivno bih htio promijeniti svoje ime. Ali nikada nisam u biti imao probleme jer ljudi to vide zanimljivim. Nikada u biti ne problemom. I to je bilo sve. Round 1. Fight! Ramčane. Kamera ide. Jedan pozdrav svima moje. Kamera ide. Snimam. Dobro, okej. Kamera ide. Čekajte da mi Ime... Ja sam Miran. Ili onako, zna se kako su čudni. Sjebao sam se. Ne, samo. Čekaj, kad ti to opiš onda je. Kamera ide. Zvuk ide. Zvuk ide. Zovem se Augustin. Rez.